kuća sretnih ciglica je trenutno u provedbi dva velika projekta na koje smo jako ponosni jer smo među prvim ustanovama u Hrvatskoj koje provode ovakve projekte. Radimo veliki infrastrukturni projekt kojim ćemo obnoviti svu postojeću i osigurati svu potrebnu infrastrukturu za kvalitetnije pružanje usluga. I drugi projekt kroz koji će se stručni radnici educirati i kroz koji ćemo zaposliti, odnosno već smo dio odgajatelja i zaposlili. Ponosni smo što smo u provedbi projekata jer nakon završetka tih projekata bit ćemo praktički jedna od najmodernijih ustanova ovog tipa u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ono na što smo još jako ponosni je što od 14. prosinca 2000, od 15. prosinca 2014. godine nemamo klasični smještaj. Sva djeca žive u stanovima i zapravo imaju toplije obiteljsko okruženje, puno su zadovoljniji takvim oblikom smještaja i ja bih rekla da su rezultati rada puno bolji u takvom jednom obiteljskom okruženju.